Neraskidiva veza između stočarske i biljne proizvodnje je stajnjak, gdje količina i sastav istog ovise o vrsti i starosti stoke, vrsti ishrane, tehnologije uzgoja, vrste prostirke i sl. Stoga različite vrste stajnjaka, često poznata i kao domaća organska đubriva, imaju posebne karakteristike i prednosti. Razgradnjom stajnjaka u zemljištu stvara se humus koji je osnovni parametar plodnosti zemljišta i utječe na zadržavanje vode u zemljištu, na strukturu zemljišta, na vodni, zračni i toplinski režim zemljišta. Smjesa čvrstih i tečnih tvari i prostirke čini najbolju osnovnu ishranu za poboljšanje i održavanje kvalitetnih fizičko-hemijskih i bioloških osobina zemljišta. Koncentracija vode, suhe materije, azota, fosfora, kalija i niz mikroelemenata predstavlja nezamjenjivo i sasvim sigurno najstarije prirodno đubrivo stajnjak. Stajnjak predstavlja najvažnije organsko gnojivo i ono uglavnom sadrži sve potrebne hranjive elemente koje biljka usvaja iz zemljišta za svoj rast i razvoj. To je gnojivo koje se sastoji od čvrstih i tekućih tvari i prostirke koji vriju u procesu sazrijevanja, a kada se unese u zemljište povećava biološke aktivnosti što utječe na ukupnu plodnost zemljišta. U prosjeku stajnjak se sastoji od 75% vode, 25% suhe tvari, 0,5% dušika, 0,15% fosfora i 0,6% kalija. Možemo reći da je stvarni sastav stajnjaka vrlo različit, a ovisi od niza faktora. Vrste i starosti stoke, vrste hranjiva čime se ta stoka hrani, vrste prostirke, čuvanja stajnjaka na deponiju, cilja uzgoja same stoke i stupnja razgradnje. Primjena stajnjaka zbog specifičnih fizičko-hemijskih osobina, razgradnje i djelovanja u zemljištu je različita. Danas najčešće korišteni oblici stajnjaka su goveđi, konjski, ovčji, svinjski i stajnjak peradi. Iako je tržište preplavljeno industrijskim mineralnim đubrivima koja su dopunska, stajnjak je nezamjenjiv u jesenjem osnovnom đubrenju zemljišta. Da bi stajnjak bio upotrebljiv, on mora da bude zreo. Sazrijevanje stajnjaka uveliko zavisi od niza faktora poput temperature, vrste gnojiva, načina rasprostiranja. Toplim postupkom razgradnje omogućava se slobodan pristup kisiku uz veću temperaturu i brže dozrijevanje mase. Ovaj postupak se može usporiti takozvanim hladnim postupkom gdje se na zreli sloj stajnjaka rasprostire novi svježi stajnjak. Poželjno bi bilo da sazrijevanje stajnjaka traje najmanje 5 do 6 mjeseci, pa čak i do 8 mjeseci kako bi se dobilo što kvalitetnije đubrivo. Pravilna upotreba stajnjaka, odnosno unošenje u zemljište zrelog stajnjaka, je jedan od osnovnih preduvjeta da bi biljka iskoristila sav hranidbeni potencijal koji đubrivo pruža. Posebnu pažnju potrebno je posvetiti zadržavanju azota, odnosno spriječiti isparavanje azota u ljetnim mjesecima pri visokim temperaturama, a u jesenjem đubrenju postoji mogućnost ispiranja u dublje slojeve zemlje pri obilnim kišama. Također je vrlo bitno i vrijeme zaoravanja, od čega zavisi iskorištenost đubriva u zemljištu, 20 do 25 cm dubine, stoga je poželjno odmah nakon razbacivanja stajnjaka izvršiti i zaoravanje. Goveđi stajnjak, često zvani hladnim stajnjakom iz prostog razloga što rastvaranje traje dugo i djeluje jako sporo u zemljištu.
Sadrži 77,3% vode, 20,3% organske materije, 0,4% azota, 0,3% fosfora i 0,5% kalijuma i ostatak čine kalcij, magnezij i sumpor. Nezamjenjivu tehnologiju ekološkog uzgoja u voćnjacima, vinogradima i na parcelama za voćarsku proizvodnju. Kada se radi o konjskom stajnjaku, zbog većeg sadržaja nesvarene organske materije, proces razlaganja je jako intenzivan, te se ovaj stajnjak svrstava u grupu toplih stajnjaka, koji prilikom unosa u zemljište vrlo brzo djeluju. Ovaj stajnjak sadrži 71,3% vode, čak 25,4% organske materije, 0,6% azota, 0,3% fosfora i 0,6% kalijuma i ostatak čine kalcij, magnezij i sumpor. Konjski stajnjak pogodan je za osnovnu gnojidbu za biljke koje zahtijevaju gnojivo sa više organske materije, poput krompira, repe, celera, kao i ostalih plodova povrća. Ovčji stajnjak također spada u grupu toplih stajnjaka pogodnih za teža i hladnija zemljišta. On sadrži lako razgradive materije i jako nizak postotak celuloze. Sadrži 63,4% vode, čak 31,8% organske materije, 0,9% azota, 0,5% fosfora i 0,8% kalijuma i ostatak čine kao i uvijek kalcij, magnezij i sumpor. Jako je sličan konjskom stajnjaku sa vrlo bogatom mikroflorom te je pogodan za mješavinu sa ostalim stajskim đubrivima. Sa druge strane, svinjski stajnjak preporučuje se da se koristi samo za lakša zemljišta zbog neintenzivne mikrobiološke aktivnosti. Za razliku od ostalih stajnjaka, udio prostirke je manji i kvalitet direktno zavisi od vrste ishrane. On sadrži 72,4% vode, 25% organske materije, 0,6% azota, 0,5% fosfora i 0,4% kalijuma, te ostatak čine kalcij, magnezij i sumpor. Stajnjak peradi svrstava se u koncentrirano đubrivo izuzetno bogato hranjivima sa većim procentom sadržaja azota i fosfora u odnosu na druga đubriva. Vrlo bitno je koristiti stajnjak starijih životinja kokoški u dužem vremenskom periodu uzgoja, u odnosu na mlađe životinje kod kojih stajnjak ima manje hranjivih materija. U narodu poznat stajnjak kao pilićar vrlo jakog mirisa i đubrivo koje vrlo brzo djeluje u zemlji nakon zaoravanja. Ne treba pretjerivati sa količinama jer zbog svoje jačine može spržiti korijenov sistem biljke. Izuzetno pogodno đubrivo za ratarske kulture u uzgoju na otvorenom. Stajnjak se po pravilu može izvoziti na njive u bilo koje vrijeme godine. Ako se stajnjak izvozi zimi i rastresa po snijegu ili smrznutoj zemlji, u tom slučaju gubici hranjiva su vrlo mali zbog niskih temperatura, ali postoje poteškoće pri zaoravanju. Stajnjak izvezen u proljeće isto tako ima male gubitke hranjivih tvari, ali može izazvati dušičnu depresiju i veće gubitke vlage iz zemljišta. Količina stajnjaka koju unosimo u zemljište obično iznosi 30 do 40 tona po hektaru, a unesena količina ovisi od klime, kvalitete stajnjaka, osobina zemljišta i potreba narednih kultura. U slučaju da stajnjak ostane na njivi duže vrijeme nezaoran, dolazi do gubitka kvalitete stajnjaka, a te gubitke možemo smanjiti do 50% ako se zaoravanje obavi na vrijeme, to jest odmah neposredno nakon rastresanja samog stajnjaka.
Stajnjak postepeno oslobađa hranjive tvari tako da ima produženo djelovanje, te se preporučuje upotreba stajnjaka na istoj parceli svake 4. godine, što se vidi iz njegove iskorištenosti po godinama. U prvoj godini iskorištenost stajnjaka je 50%, u drugoj godini iskorištenost je 30%, a u trećoj godini iskorištenost stajnjaka je 20%. Moderna poljoprivreda koristi mineralna hranjiva kao da je zaboravila na stajnjak i njegove vrste. Jedno od najstarijih organskih đubriva je upravo stajnjak. Godinama prije pojave mineralnih đubriva stajnjakom je održavana i popravljana plodnost zemljišta. O značaju stajnjaka najbolje svjedoče njegove osobine. On je prije svega potpuno đubrivo jer sadrži sve potrebne elemente za ishranu biljaka. Pored hranjiva, stajnjak sadrži prirodne hormone koji stimulišu rast i razvoj biljaka, a pored ishrane usjeva, zahvaljujući visokom sadržaju organske materije, stajnjak također održava i povećava opštu plodnost vašeg zemljišta, popravljajući mu fizičke, hemijske i biološke osobine, što ga čini nezamjenjivim organskim đubrivom za sve vidove biljne proizvodnje. I za kraj jedna vrlo važna činjenica jeste da dobro spremljen stajnjak približno sadrži 35% trajnog humusa.